Profesorica Rozana već 10 godina ne uspijeva pronaći posao u struci. Svaki put kad bi se ukazalo mjesto na neodređeno, ja ne bih bila primljena, zato što svaki ravnatelj ima svoje kriterije stručnosti po kojima zapošljava. Jelenu pa koji mjesec dijelio titule diplomirane medicinske sestre, no ni ona nije optimistična. Strah me da u Hrvatskoj će biti gotovo nemoguće zaposliti se kao medicinska sestra, pogotovo u javnom sektoru. Jelenino i Rozanino zanimanje visoko je na listi struka koje potvrđuju i podaci Zavoda za zapošljavanje nezaposlenost najteže pogodila. U posljednja 3 mjeseca bez posla je najviše profesora u srednjim školama, gotovo 20.000, slijede učitelji, medicinske sestre i tehničari te ekonomisti i odgajatelji. Nimalo obećavajuće ne zvuči ni to što je u većini ovih zanimanja broj nezaposlenosti u zadnje 2 godine porastao za više od 10 puta. A najgori među lošima svakako je obrazovni sustav, čija su 3 zanimanja ušla na listu 5 najpogođenijih. Zbroj nezaposlenih u tom je sektoru dosegao brojku od gotovo 49.000, što je 10-struko više od istog zbroja u prethodne 2 godine. Katastrofalne brojke ne čude čelnika sindikata učitelja. Na tržištu rada mi imamo prevelik broj, dakle, učitelja i nastavnika svih profila, a mi i dalje školujemo prekomjerno te iste profile. Pametno me dosta. Usklađivanje upisnih kvota s potrebama tržišta za sad je ostalo tek obećanje, pa srednjoškolcima do daljnjega kod izbora zanimanja valja posebno pratiti statistiku.